Donosimo pregled najvažnijih sportskih uspjeha u postolimpijskoj 2017. godini, u kojoj su hrvatski sportaši osim dva naslova svjetskih prvaka u atletici i gimnastici, na svjetskim i europskim prvenstvima te svjetskim i europskim kupovima u raznim sportovima, prema službenim podacima Hrvatskog olimpijskog odbora, u seniorskim konkurencijama osvojili 45 zlata, 54 srebra, 43 bronce. U juniorskoj kategoriji 31 zlatnu medalju, 24 srebra, 43 bronce. Hrvatska vaterpolska reprezentacija osvojila je zlatno odličje na svjetskom prvenstvu koje je od 14. do 30. srpnja održano u Budimpešti i na kojem je u finalu s 8-6 pobijedila Mađarsku. Bio je to nakon Melbourna 2007. kada su također u finalu svladali Mađarsku, drugi naslov svjetskih prvaka, te šesta uzastopna medalja naših vaterpolista na svjetskim prvenstvima. Cjelokupnom uspješnom dojmu hrvatskog vaterpola u 2017. godini pridonijeli su i vaterpolisti Dubrovačkog juga koji su nakon osvajanja hrvatskog kupa i prvenstva uvjerljivo osvojili naslov najbolje momčadi u regionalnoj ligi te izborili nastup u finalu Lige prvaka. Hrvatski gimnastičar Tin Srbić osvojio je u Montrealu naslov svjetskog prvaka na preći, što je ujedino i najveći uspjeh u povijesti hrvatske gimnastike. Srbić je u kvalifikacijama bio ukupno treći, a u svom premijernom nastupu na svjetskoj smotri Zagrepčanin je došao do nevjerojatnog uspjeha. Nakon što je u kvalifikacijama odradio vježbu za ocjenu 14.366, a u finalu je bio još bolji s ocjenom 14.433, uvjerljivo je svoje zlato ispred Nizozemca Zonderlanda. Ovo je druga medalja za hrvatsku gimnastiku na svjetskim prvenstvima nakon bronce Marije Možnika iz 2014. također na preći. Hrvatski veslači Martin i Valen Sinković osvojili su srebrnu medalju u dvojcu bez kormilara na svjetskom prvenstvu u Americi. Oni su u finalu za 34 stotinke zaostali za zlatnom talijanskom posadom. Za braću Sinković ovo je već šesta medalja sa svjetskih prvenstava i to u trećoj različitoj disciplini. Hrvatska atletika ostvarila na svjetskom prvenstvu u Londonu najveći uspjeh na svjetskim smotrama sa zlatnom i brončanom medaljom. Najbolja hrvatska sportašica Sandra Perković po drugi puta u karijeri osvojila naslov svjetske prvakinje u bacanju diska. Ona je u Londonu do novog zlata stigla odličnim hitsem od 70 metara 31 cm. Hrvatski rekorder u bacanju kugle, 26-godišnji Zadranin Stipe Žunić, hitsem od 21 metra 46 cm osvojio je brončanu medalju, te tako postao prvim hrvatskim atletičarom koji se popeo na pobjedničko postolje na svjetskim atletskim prvenstvima na otvorenom. Najveće rukometno natjecanje u postolimpijskoj godini bilo je svjetsko prvenstvo rukometaša kojem je domaćin bila Francuska. Nakon sretno osvojene bronce na početku 2016. godine na europskom prvenstvu u Poljskoj i razočaravajućeg četvrtfinalnog poraza od Poljske na olimpijskom turniru u Rio de Janeiro, poslije kojeg izbornik Željko Babić podnio ostavku, ali ipak ostao na čelu reprezentacije, hrvatski su rukometaši na svjetsko prvenstvo u Francuskoj ispraćeni s umjerenim optimizmom. U igri toplo-hladno u dramatičnoj borbi za broncu Slovenija je bila bolja od Hrvatske. 8 minuta prije kraja Hrvatska je imala 5 golova viška, 29-24 i medalju u džepu. Do kraja utakmice Slovenci su pod vodstvom tadašnjeg trenera PPD Zagreba Veselina Vujovića postigli 7, a primili samo jedan pogodak i s konačnih 31-30 došli do najvećeg reprezentativnog uspjeha. Potpuno suprotnu priču od one muške hrvatske rukometne reprezentacije ispisali su rukometašice Zagrebačke Lokomotive. Klub koji balansira na rubu bankrota došao je do europskog trofeja drugog u klubskoj povijesti nakon slavlja u kupu IHF-a 1991. godine. Većinom mlade igračice vođene iskusnom rukom trenera Nenada Šoštarića krenule su u Challenge Cup bez opterećenja i završile s trofejom u rukama. U finalu su pobijedile švedski Hors u dvije utakmice, a Stella Posavec sa 60 pogodaka bila je najbolji strijelac Challenge Cupa. Na klubskoj sceni Cedevita je potvrdila status najbolje hrvatske momčadi, još jednom osvojivši domaću dvostruku krunu, dok je u finalu regionalne ABA lige drugi puta u tri sezone poražena od Beogradske Crvene zvezde te ostala bez nastupa u Euroligi. Cedevita je prethodno četvrtu godinu zaredom podsjećamo osvojila i Klub Krešić Osića.
Hrvatske tenisačice i tenisači u 2017. godini imali su mnogo uspješnih nastupa, ali izostali su veliki rezultati. To se prvenstveno odnosi na najboljeg hrvatskog tenisača Marina Čilića. Do početka travnja i dolaska na zemljanu podlogu Čilićeva je sezona uglavnom bila za zaborav, no uslijedio je veliki povratak na zemlju u kojem je Marin bio četvrtfinalist u Monte Carlu, Rimu i Roland Garrosu, te osvojio turnir u Istanbulu i time nastavio niz s najmanje jednim trofejem u sezoni koji traje još od 2008. godine. Formu sa zemljane podloge prenio i na travu, bio je finalist turnira u londonskom Queen's Clubu, a tri tjedna poslije postao i drugi hrvatski tenisač nakon Gorana Ivaniševića koji se probio do finala najvećeg svjetskog turnira u All England Clubu. No u finalu nije mogao zaustaviti švicarca Rogera Federera prema osmom Wimbledonskom trofeju, u čemu su mu odmogli i žuljevi na stopalu. Borna Ćorić je 2017. pamtiti po svom prvom ATP naslovu, osvojenom na zemljanoj podlozi u Marakešu i po dvije pojedinačne pobjede onoj u osmini finala madridskog Mastersa nad tadašnjim svjetskim brojem 1 Britancem Andy Murrayem, te trijumf protiv Njemca Alexa Zvereva u drugom kolu US Opena. Ivan Dodik je s Indijkom Mirzom stigao do finala Australian Opena, a Pavić je s Austrijancem Marčom bio finalist muških parova u Wimbledonu. Hrvatske tenisačice su u 2017. godini također imale briljantnih trenutaka, prije svega Mirjana Lučić-Baroni koja je na Australian Openu stigla do drugog polufinala u karijeri na Grand Slam turnirima, a prvog nakon Wimbledona 1999. godine. U polufinalu se Lučić-Baroni nije mogla nositi s kasnije pobjednicom turnira Serenom Williams. Osjećanka Dona Vekić jedina je hrvatska tenisačica koja se mogla pohvaliti osvojenim WTA naslovom u 2017. godini. Vekić je sve iznenadila osvajanjem pobjedničkog trofeja na travi u engleskom Nottinghamu. Iza hrvatskih strijelaca još jedna vrlo uspješna godina u kojoj su se sa najvećih natjecanja redovito vraćali s odličjima. Počelo je s odličnim nastupom već u ožujsku na Europskom prvenstvu zračnim oružjem u Mariboru, gdje je sjajna Snježana Pejčić drugi put u karijeri osvojila pojedinačno zlato u zračnoj pušci, a u ekipnom dijelu došla do srebra zajedno sa Valentinom Gustin i Martom Zeljković. Sjajne rezultate postigli su i naši juniori, što samo potvrđuje da u streljaštvu za Hrvatsku zime nema. Trapaši, olimpijski pobjednici Josip Glasnović i Giovanni Crnogorec udružili su snage s Markom Germinom te osvojili momčadsku broncu na Europskom prvenstvu. Zlato je ovoga puta izostalo, ali se Josip Glasnović iz Bakua vratio kao europski doprvak, a Giovanni Crnogorec s brončanim odličjem. Hrvatska, točnije Osijek, bio je domaćin najvećeg natjecanja u samostrelu. U Slavoniji su se okupili najprecizniji ljudi svijeta u gađanju field i meč samostrelom. U field samostrelu zlatna odličja u muškoj ženskoj konkurenciji ostala su u Zagrebu, u vlasništvu obitelji Pereglin. Svjetskim prvacima postali su brat i sestra Domagoj i Valentina. U ženskoj konkurenciji i bronca je ostala u Hrvatskoj, oko vrata Sanji Komar. Naslov svjetskog prvaka u juniorskoj konkurenciji obranio je Luka Štrbenac, Martin Obrovečki je bio drugi, a Mihajla Obrovečki je osvojila broncu u konkurenciji juniorki. Protekla godina donijela je mnogo stresa, nezadovoljstva, ali na koncu mnogo radosti nakon što je hrvatska reprezentacija uspjela izboriti plasman na svjetsko prvenstvo koje će se iduće godine održati u Rusiji. Početkom prosinca u Moskvi je održan i ždrijeb koji je Hrvatsku smjestio u skupinu D zajedno s Argentinom, Nigerijom i Islandom. Klubska 2017. donijela nam je promjene na prvom mjestu. Nakon 11 uzastopnih titula Dinamo je naslov prvaka prepustio Rijeci, koja je tako po prvi puta u povijesti osvojila hrvatsku titulu. Slavlje Riječana bilo je dvostruko jer su osvojili kup pobjedivši u Varaždinu Dinamo 3-1. Od 14. do 23. srpnja u Londonu je održano svjetsko prvenstvo za osobe sa invaliditetom na kojem je ustupilo više od 1300 atletičara iz 92 zemlje svijeta, a hrvatske boje branilo je 13 natjecatelja. Hrvatski atletičari na prvenstvu su osvojili 5 medalja, jedno zlato, 2 srebra, 2 bronce. Najsjajniju medalju je osvojila Mikela Ristovski u skoku u dalj za osobe sa intelektualnim teškoćama. Mikela je tako zlatu sa paraolimpijskih igara u Rio de Janeiro dodala i zlato sa svjetskog prvenstva u Londonu. Ristovski je pobjedila sa skokom 5.66, što je najbolji ovogodišnji rezultat u svijetu. Rezultat s paraolimpijskih igara u Riju ponovio je Zoran Talić, koji je u kategoriji skakača u dalj za osobe sa intelektualnim teškoćama osvojio drugo mjesto iza paraolimpijskog pobjednika Malezijca Latifa.
Talić je bio srebrni sa skokom 7.32 i novim evropskim rekordom. Srebro u Londonu osvojio je bacač diska Miroslav Petković u kategoriji F57. Petković je bio drugi s rezultatom 45.99, što je ujedino njegov najbolji rezultat te novi državni rekord u ovoj disciplini. Ivan Katanušić pak je s novim osobnim rekordom od 57.33 osvojio broncu u bacanju diska u kategoriji potkoljeničnih amputiraca, dok je treći bio i Velimir Šandor u bacanju diska, kategorije F52, atletičara sa tetraplegijom, s daljinom 17.95.